metar od druge obale, metar. Točno na hranilište, hranilište, ovdje je nevjerojatno. Sve mora biti uz drugu obalu, metar do dva uz drugu obalu. Najbolje po drugu obalu baci, tamo je rupa i očito je tamo sva riba. Neke 4-5 metara pomaknu štap od obale, nema griza jednostavno. U bebu. Ide preko i preko i preko. Ja ga nemam zaustaviti. Dobro, sad je vrlo. Nakon koje muke pod noge, pa tu će lijevo i lijevo i ne ide. Sad si opet meni izdao jednu stranu.
Predivna riba. Predivan šaran, jak do bola. Odita. Odita ti. Krasan, krasan. E, ovo je riba vrijedna truda bila. Evo još je ostao komadić bojle na koji je došao. Komadić river bojle. Master bih koje, evo iz njega izlaze river bojle koje je jeo, hranilište je rađeno isto sa river bojlama. Evo i sistem, onaj koji sam predstavio, najobičniji, znači safety bolt sa Phantom fluorokarbonom kao predez. Kako je lijepa šarančina. Evo, to je to, safety boltić. Neon koji zaista predivno očitava putanju ribe. I to je to. Metar od druge obale, metar.
Točno na hranilište, hranilište, ovdje je nevjerojatno. Sve mora biti uz drugu obalu, metar do dva uz drugu obalu. Najbolje po drugu obalu baci, tamo je rupa i očito je tamo sva riba. Neke 4-5 metara pomaknu štap od obale, nema griza jednostavno. U bebu. Ide preko i preko i preko. Ja ga nemam zaustaviti. Dobro, sad je vrlo. Nakon koje muke pod noge, pa tu će lijevo i lijevo i ne ide. Sad si opet meni iza leđa stavi.
Predivna riba. Predivan šaran, jak do bola. Odita. Odi, tati. Krasan, krasan. E, ovo je riba vrijedna truda bila. Evo još je ostao komadić bojle na koji je došao. Komadić river bojle. Master Biho je, evo iz njega izlaze river bojle koje je jeo, hranilište je rađeno isto sa river bojlama. Evo i sistem, onaj koji sam predstavio, najobičniji, znači safety bolt sa Phantom fluorokarbonom kao predazom. Kako je lijepa šarančina. Evo, to je to, safety boltić. Neon koji zaista predivno očitava putanju ribe. I to je to. Thank you.